Ja bih vas sve skupa lijepo pozdravio. Ovo je prva večer prijatelja općine Bilje koja će se, nadam se, postati jedna naša tradicija. Ono što želim reći, ima nas iz cijele Hrvatske ovdje, na to sam iznimno ponosan. Pozdravio bih redom naše visoke goste, ministra gospodina Tomislava Ivića, državnog tajnika gospodina Ivicu Buconjića, saborskog zastupnika gospodina Dragana Kovačevića, našeg župana Ivana Vučića. Pa pošto mi ovdje nažalost moram tako reći, imamo svoga. Evo Šišljak već već kreće. Inače je naš, tako je, da. I pozdravio bi našu bratsku općinu Polača, gospodina Viktora Kovačevića, načelnika grada Ogulina, gospodinu Nikolu Magdića, koji je zajedno s gospodinom Vučićem prevalio dug put da bi bio ovdje s nama. Načelnika gospodina Željka Grgačića, načelnik općine Pitomača. Naše domaće goste, predstavnike mađarske nacionalne manjine, predstavnike srpske nacionalne manjine, ravnatelja bolnice Osijek, gospodina Vranješa, načelnika općine Petrijevci, gospodina Ivu Zelića, načelnika općine Darda, gospodina Antu Vukoju. Dobro nam došli kada ovaj formalni dio, nazovemo ga tako, općina Bilje dugo vremena bila u mraku, pred nama su veliki projekti i imamo razloga da vas upoznamo s njima, jer pred nama je jedno svjetlo razdoblje. Nakon svih ovih godina tame u općini Bilje, neki čudni ljudi koji su do sada vladali, možemo sa ponosom reći da na čelu sa načelnicom općine Bilje, gospođom Ružicom Bilkić, idemo naprijed. I to krupnim koracima. Hvala lijepo. Evo, meni je veliki čast pozdraviti vas sve vas večeras ovdje, naše dragi goste, naše vijećnike općine Bilje, bez kojih ne bi bilo svi ovih projekata na koje smo iznimno ponosni. Dakle, vijećnike naravno Hrvatske demokratske zajednice, Saveza mađarskih udruga, Demokratske zajednice Mađara, naših vijećnika HSP-a, a možemo reći i vijećnika SDP-a, koji su zaista prepoznali sve ove naše projekte. Ovo je dobar termin, dobar dan u kojem smo se našli, jer zapravo od danas kreću veliki projekti u općini Bilje. Možda će vam se činiti sad kada vam ih pokažem, kada ih napravim previše ambicioznih, međutim vidjet ćete i sami da su svi ti projekti zapravo vrlo realni. Na njima smo radili mjesecima i ponosimo se zapravo ovim plodom našeg rada. Mene je možda zapala jedna neugodna situacija, evo da sam prvi put postala načelnica u vrijeme kad se kaže recesija. Rekli su mi mnogi, ne očekuju mnogo iz državnog proračuna, naravno, očekuju pad vlastitih sredstava, naravno. I iz tog razloga smo osmislili jedan novi model, onaj jedini koji zapravo drži vodu. Vi ćete sada vidjeti. Mi smo sve naše projekte koje ćemo ovdje sada kratko, vrlo kratko zaista predstaviti, zapravo izradili razgovarajući se našim ljudima na terenu, razgovarajući se našim stanovnicima općine Bilje, što njima zapravo treba. Tu su veliku ulogu naravno odigrali naši predsjednici vijeća mjesnih odbora, ali isto tako sa svim onim investitorima koji su tekako bili zainteresirani za općinu Bilje. Tu veliku ulogu je odigrao i Park prirode Kopački rit, naravno naša
ravnateljica gospođa Biserka Vištica, jer smo potom i postali na neki način i prepoznatljivi i vezujući sve ovo, dakle potrebe ljudi na terenu, investitore, neku prepoznatljivost općine Bilje, mi smo napravili strategiju razvoja općine Bilje koja zaista nije nerealna i koja će u svakom slučaju u sljedeće 4 godine, 8 godina, kako god bilo, biti realizirana i ostvarena. U prvom redu smo se dakle oslonili na vlastita sredstva, međutim svaka potpora koja će doći iz nekih drugih izvora bit će itekako dobrodošla. Ja sam jako pazila u zadnjih sat vremena da ne izgubim ovaj naš daljinski upravljač, jer ću nam vrlo kratko obrazložiti kako mi vidimo razvoj općine Bilje u budućem periodu. Dakle, ovako, naselje općine Bilje, reći ću najprije vizavi naših dragih gostiju iz Ogulina, iz Karlovačke županije, općine Pitomača i Polača, koji zapravo to već i znaju. Naselje općine Bilje su Bilje, Kopačevo, Vardarac, Lug, Kozjak, Podunavlje, Tikreš i Zlatna Greda. I mi smo, evo, nakon izbora, od kad sam ja stupila na mjesto načelnice, zapravo radili jednu duboku analizu i stvarali zapravo neke programe koji su realno ostvarivi, a koji su izvedivi u ovom našem okruženju i u nekom budućem periodu, zaista držeći se nekih realnih okvira. Dakle, zatečeno stanje je bilo sljedeće. Puno ljudi mi je došlo zapravo u onom trenutku kada sam preuzela odgovornost za općinu Bilje, koji su htjeli investirati ovdje, međutim, realna situacija je pokazala da s obzirom na naš urbanistički plan uređenja Bilje, koji je bio ograničen detaljnim planom i sa prostornim planom, nismo mogli našim investitorima ponuditi ništa konkretno. Iz tog razloga smo krenuli izmjenu prostorne dokumentacije. Plan uređenja Bilja će biti gotov sad u svibnju, na njemu smo puno radili, a urbanistički plan, odnosno prostorni plan uređenja općine će više biti zapravo završen u rujnu ove godine. Možda će vam se činiti neobični, međutim, ove realizacije o kojima pričamo su dakle bazirane i na pravim potrebama i naših ljudi, ali isto tako investitora koji nisu samo iz Hrvatske, nego iz Europske unije. I ova će prezentacija pokazati da ćemo mi u sljedećem periodu stvoriti preduvjete za vrijednosti investicija 450 milijuna kuna. To nije nerealno, možda se u ovom trenutku tako čini, međutim